Poštovani gledatelji, pratitelji Večernjeg lista, poštovanje, dobrovečer još jednom sa stadiona Lusail u Dohi, gdje je upravo završena utakmica, odnosno ne upravo nego još uvijek nedavno završena utakmica između Hrvatske i Argentine u polufinalu svjetskog prvenstva. Argentina je slavila s 3-0 i igrat će u finalu, dok se Hrvatska nema čega sramiti, igrat će za treće mjesto, ostvarila ogroman uspjeh i borit će se za broncu na svjetskom prvenstvu. Pričat ćemo nekolicini naših navijača pa ćemo čuti njihove reakcije na ovaj poraz. Dobrovečer, poštovanje. Ćao. Kako ste? Kak bi bili nakon što smo izgubili? Dobro, isto niste. Isto što smo Rusiji pobjedili. Niste valjda jako razočarani? Jesmo, ali nismo toliko kao što bi bili da smo izgubili, da nismo išli dalje. Ali naravno da smo razočarani. Šta vas je to najviše tako pogodilo danas? Da smo kao prvo dobili penal koji nije bio penal od suca koji je bio u VAR timu 2018. u finalu kad smo dobili isto tako penal. Znači Talijan, evo, to mi smeta. I da jednostavno nismo bez ispaljenog metka, znači nismo dobro igrali, nismo bili. U sve o svemu je Argentina zasluženo pobjedila, moram reći. Hoće li se naši dečki uspjeti oporaviti do utakmice za treće mjesto? To je sad pitanje Dalića. Da li će to uspjeti, jer ovo je, ja mislim, jak udarac, jer smo svi očekivali da ćemo ući. Ali ja vjerujem u našu reprezentaciju i u Dalića. Hoćete li ostati u Dohi i gledati utakmicu za treće mjesto? Naravno. Da. Čujemo vas. Evo naš bubnjar koji je od jutra na nogama, od jutra bubnja i navija za Hrvatsku. Jeste razočarani? Nisam. Ipak smo mi među četiri u svijetu i to je veliki uspjeh za našu malu zemlju. A kako je rekao moj prijatelj Goran, je li malo bio, je li penal ili nije, to ćemo vidjeti tek na televiziji. Iz našeg, ovo što smo bili iza gola, ja bih rekao prije da nije bio penal. Ali ok, Argentina je dala taj prvi gol, drugi smo dali sami sebi. I tako, to je malo peha bilo, imali smo više igru, više loptu, ali nismo imali ova puta sreće. Sreće je glavni faktor za uspjeh. Možemo li biti ponosni na učinak Hrvatske na svjetskom prvenstvu? Možemo i trebamo biti ponosni i na dečke i na ovo. Za nas je ovo ogroman uspjeh. Ja bih volio da svaki put na svjetskom budemo među četiri, pa makar izgubili u polufinalu. Hoće li ovaj bubanj biti pred hotelom Hilton i 17. kad budemo igrati za treće mjesto? Hoće. Naravno. I nadamo se da ćemo opet broncu osvojiti. To bi opet bilo lijepo, znači imamo broncu, pa srebro, pa broncu. Čekat ćemo to zlato, doći jedan put. Hvala vam lijepo i sve najbolje. Hvala vama. Lijepi pozdrav, doviđenja. Čuli smo prve reakcije naših navijača nakon poraza od Argentine. Proći ćemo još malo prilazima stadionu gdje se navijači polako razilaze. Doista nemamo razloga biti razočarani zato što je Hrvatska ušla među četiri, ušla u polufinale svjetskog prvenstva. Suparnik je bio bolji, a Hrvatska će se boriti za treće mjesto protiv poraženoga iz polufinalnog susreta između Francuske i Maroka. Pitat ćemo još nekoliko naših navijača. Prostite, na Facebooku ste Večernjeg lista uživo, dobro večer. Otkud ste? Slovenije. Jel ste došli navijati za Hrvatsku? I kako se sad osjećate? Razočarani. Šta da kažemo, razočarani. Očekivali smo više. Dobro, ipak na kraju biti među četiri najbolje na svijetu, to je super. No. Kako to, Slovenac je došao navijati za Hrvatsku? To je baš lijepo. Kako, zašto da nije? Susjed. Kako ne, ako, za koga ćeš navijati ako ne navijaš? Ako nisi ti došao, onda susjed. Susjed da navijaš. Dobro, kakav je osjećaj ove utakmice? Mislite da su naši igrači potrošeni, da će se moći oporaviti za utakmicu za broncu? Moći. Treba se boriti do kraja. Bolje biti treći nego četvrti. Treba se boriti do kraja. Hoćete li biti na utakmici? Najvjerojatnije da ne. Dobro, hvala lijepo, laku noć. Možemo li čuti vaše razmišljanje? Evo, uživo ste na Facebooku Večernjeg lista. Kako se vi sada osjećate? A eto, šta ćemo, idemo po treće mjesto i Bože moj. Jesu Argentinci bili bolji, trebali to priznati danas? Da, valjda jesu ako su dobili. Da.
Dobro, je li vas neko posebno razočarao na našoj momčadi? Šta je presudilo u utakmicu? Drugi gol. Drugi gol. I nakon toga smo prebacili sve u ofenzivu i primili taj treći. To je bilo to. Kako ste vidjeli situaciju kod penala? Da li je trebao biti dosuđen? Ne znam stvarno. Tako je sudac odlučio i šta ćemo sad. Dobro, hvala vam lijepo, sve najbolje. Evo, navijači su pomalo razočarani, ali zaista nemaju razloga biti. Hrvatska je igrala u polufinalu svjetskog prvenstva u muškoj utakmici.